Pozdrav dragi ljudi, evo prvi video u ovoj godini, novoj, i važan je, stoga vas molim da ga poslušate do kraja u cijelosti, te da ga šerate, da ga podijelite dalje, jer zaista smatram da je važan i da će biti važan u ovoj godini, jer ovu godinu, po svemu sudeći, smatram prekretnicu, moguću prekretnicu za ono, za našu budućnost, za novo doba zemlje. Imam nekakav i osjećaj, ali neku informaciju na koju sam naletio ima par godina, da praktički krajem ove godine, znači, će se dogoditi sudar timeline-ova, najgoreg i najboljeg timelina, znači božanskog i onog crnog. I to je prirodan, ja bi se usudio reći, prirodan ciklus kroz koji ova naša realnost u kojoj mi živimo prolazi. Što to znači? Pa to već vjerojatno svjedočite, vidite, primjećujete, a primjećivat će se sve više po mom mišljenju. Znači da ćete vidjeti sve više zla i kontrole, odnosno pokušaja uspostavljanja kontrole, a istovremeno ćete, znači, svjedočiti paradoksu da se događa i suprotno od toga, znači da ćete vidjeti sve više ujedinjenja, sve više slobode i tako dalje. Ono što je važno razumjeti je da je tehnologija neutralna. Znači, kada se ova godina će biti posvećena transformaciji, odnosno krahu starog financijskog sustava i rađanju novog financijskog sustava, stoga će dosta ove godine biti, po svemu sudeći, tome posvećeno i dosta će to biti u kolektivno. Stoga, ne dajte se zavarati niti na negativnu, niti na pozitivnu stranu. I jedna i druga su točne i jedna i druga imaju svoje mjesto u ovoj realnosti. Znači, biti će aktualne teme poput digitalnih valuta, CDBDC-a, bit će aktualne jako teme po pitanju kripta i kriptovaluta, regulacija kriptovaluta, šta je, šta nije, šta se smije, šta se ne smije. Vrlo vjerojatno će ove godine 99,5% kriptovaluta propasti, stoga u više navrata sam upozoravao i vjerojatno sad i zadnji put upozoravam. To su vaši novci, iako ćete ih vi izgubiti, to je vaše pravo, ali ono, zadnji put pozivam, educirajte se i budite informirani. Jer će umiranje starog financijskog sustava sa sobom odnijeti i dio kripta koji je vezan u stari financijski sustav. Znači, na onoj, ajmo reći, lošijoj strani. Ja. Što sam bio i rekao, ujatmi, preporučio bi vam ovi koji možete zlato, srebro, investicijsko, kriptovalute koje nisu visoko rizične, nego one koje će sad naslijediti novi financijski sustav, to što se tiče financija, i šta više, odnosno maksimalno moguće gotovine van banaka. To već neko vrijeme govorim i mislim da više se neću kod toga ponavljati. S druge strane, s obzirom da ćemo imati sudar te dvije vremenske linije, na momente će nam se stvarno činiti da idemo ka totalnom totalitarizmu i zaista će to biti stvarno, neće nam se samo činiti. S druge strane, tehnološki inovacije, tehnološki breakthroughovi i tako će nam dati osjećaj i uvidnost da postoje rješenja. I s obzirom da je tehnologija neutralna, ne nama ljudima je, ne našoj svijesti je, da mi odlučimo šta ćemo s tim. Ok,
CDBDC je zaista programi bilan i može ga se programirati. Ono, da vas se odredi koliko smijete potrošiti, na šta smijete potrošiti i tako dalje. U osnovi CDBDC nije loš, ali način na koji ga oni planiraju upotrijebiti jeste za nas loš, za ljude. Stoga, ne treba ići kontra CDBDC-a, ne treba trošiti energiju na to, bez veze rasipat, nego ići u smjeru može to, ali ne može kontrola. Mi ćemo to ljudi preuzeti u svoje ruke i mi ćemo benefite digitalne tehnologije iskoristiti na način da pomognemo društvu. I to je ono što Alkemija života kroz edukaciju kriptovaluta radi i nismo sigurno jedini na svijetu. Ima nas sigurno još i to određene tehnološke kompanije i određene kriptovalute upravo to pokušavaju napraviti. Na jednoj razini se bore protiv centralnog bankarskog sustava. Ja. I o jako puno faktora ovisi tko će pobijediti u toj bitci, za koja po mom mišljenju će finale biti kraj nove, po mom mišljenju, ove godine najviše i dijelom iduće, gdje će ljudi morati jednostavno naučiti i shvatiti da je sve u njihovim rukama, da oni imaju moć, a ne elita, ili tko god da jeste elita. Tu je jedna velika lekcija za naučiti, znači mi to moramo naučiti i shvatiti. Agresijom nećemo ništa riješiti, niti jedna revolucija ni nikada uspjela. Nama treba evolucija, a ne revolucija, jer u revoluciji se iskoriste negativni naboji, čežnje i nade naroda i onda se samo stavi se neku drugu ikonu za vladara, a sve isto. Jel? Znači mora se dogoditi evolutivni skok u našim srcima i u našim glavama, da se to dvoje poveže i da na taj način iskoristimo blagodati koje su nam dane u tehnološkom i bilo kojem drugom smislu da bi mogli dalje evoluirati, rasti i pomagati jedni drugima. I sad, šta vi možete tu napraviti? Znači, netko od vas će moći, svi smo u različitim situacijama, da se razumijemo. Znači, netko će moći ulagati u financijski u neke stvari od vas i pobrinite se oko toga. Netko neće i okej je. I ono što vam ja mogu reći što najbolje možete napraviti kako za sebe, tako za svoju obitelj, tako i za društvo u cjelini je, zapravo rješenje je vrlo jednostavno, a opet može nekima biti malo apstraktno i komplicirano. Sva rješenja postoje u polju i sva rješenja postoje u Bogu. Kad god sam ja bio u nekom financijskom problemu, trebalo je nešto riješiti brzo i naglo, obratio sam se Bogu, obratio sam se svojim vodičima i zamolio ih da mi otvore vrata. Ako ćete ostati u ulozi žrtve, neće vam se ništa nažalost riješiti, jer iz te uloge vi ne možete čuti Božje poruke, ne možete čuti poruke svojih duhovnih vodiča. To jedino možete čuti iz mjesta potpune predaje i prepuštanja. Nekada se mora dogoditi da potonemo u totalnu krizu i da nemamo drugog izlaza nego ono, predati se. Već Bože, stvarno ne znam što da radim, zapela sam, pomagaj. E, tada se počnu događati čuda. Stoga moj prijedlog za 2023. vam je da šta više fokusa skrenete od van prema unutra. Ok, stvarno se svašta događa na van, od raspada financijskog sustava i dolaska novog sustava, trgovine ljudima, bla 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 bla, sve znate, više manje, puno toga će još izaći po mom mišljenju kroz ovu godinu, međutim, koliko god da su nam te informacije potrebne i koliko god da su te informacije važne, s druge strane su i distrakcija.
distrakcija od najbitnijih i najvažnijih stvari, a to je fokus na unutra. Jer jedino iz srca i duše mi možemo napraviti pravu transformaciju. Ok? Dok god smo u podjeli, u dualnosti, u zavadi, u dualnosti živimo, ali u zavadi mi ne možemo ići naprijed. Jer jedan dio, recimo očistivanje, primjer financijama, jedan dio ljudi vidi nevjerojatnu priliku oslobođenja kroz tehnologije, a drugi ljudi vidi samo porobljavanje. I tko je sad u njih u pravu? Me razumijete? Znači, važno je emotivno se malo odmaknuti, znači ta emotivni naboj isprazniti i uključiti um i razum malo i srce. I zapravo vidjeti da stvari nisu crno-bijele i iako će ta polarizacija zaista rasti, mi moramo nekako ući u svoje srce i svak za sebe, znači svak ima svu karmu i darmu i svak za sebe mora doći do odgovora za sebe, svoju obitelj i čovječanstvo. Znači, ono što sam rekao u nedavnom live-u, znači 29.12. ako niste pogledali taj live, pogledajte. Sad ću to ponovno spomenuti, znači započnite svaki dan i više puta se u danu prisjetite da pitate šta ja mogu trenutno napraviti za sebe, za svoju obitelj i za ovo novo doba. Znači, s obzirom da mi ne znamo i da moramo malo skloniti naše ego, naše mišljenje sa strane, mi zaista ne znamo. Ali moramo to priznati da mi ne znamo, da mi nemamo pojma. Koja smo mi ovdje inkarnacija ovog ciklusa? Koliko puta se reseti ti dogodili? Koliko puta ovo sve što mi sad proživljavamo se već dogodilo? Ko zna, možda tisuće puta. Mi to ne znamo. Moramo priznati da ne znamo. Jedino iz te točke neznanja i poniznosti mi možemo početi otvarati srce i učiti. Znači, Bože, ne znam šta da učinim za svoje financije, za svoju obitelj i tako dalje. Daj mi informacije, pomozi mi da saznam, da naučim, da mi se otvori srce i da pomognem sebi i drugima. Ok? Dogod, šta je problem sa revolucijama? I zašto se revolucije izmanipuliraju? Svaka revolucija ima vođu. Ok? Vođu se ili je infiltracija već, ili ga se natjera da surađuje za mračnu stranu kako oni žele, ili ako to ne uspije, ubiju ga. To su neke određene mogućnosti. Stoga, da bi se napravila prava evolucija, nama ne treba vođa, mi nismo ovce, nama ne treba pastir, nama vođa treba Bog. Naše srce. Znači, zamislite događaj u kojem se ljudi spontano na nekoj kolektivnoj razini svijesti povežu bez ikakvog vođa koji bi nastupio ispred i počnu raditi jednu te istu stvar. Recimo, možemo pričati o prosvjedovanju. Možemo i o tome pričati, ok, ali nema vođe. Niko nije istupio s nikojim YouTube-om, kanalom, Telegram kanalom, s ničim. Kako oni to mogu zaustaviti? Ne mogu, jer nema vođe. Stoga, to znači da mi moramo preuzeti odgovornost u svoje ruke, postati sami sebi vođe i početi raditi ono što je prvenstveno naše najveće dobro, znači osobno, privatno dobro, dobro naše obitelji i čovječanstva. Evo. I morat ćemo proći kroz to. Ne možemo to izbjeći. To nam treba za naš daljnji evolutivni razvoj duše. Stoga tu nema bježanja. Ja vam ne preporučam da bježite. Niti da idete u smjeru da će vas neko spasiti, jer neće. Spasit ćemo sami sebe povezivanjem na srčanoj razini srca.
Znači, s obzirom da smo svi različiti, kao i naši otisci prstiju, svi imamo različite karme i darme, svi imamo personalne odnose sa stvoriteljem. Jedini način, jedini ispravan način je, po meni, Oče, stvoritelju svega što jest, kako danas mogu pomoći sebi, svoje obitelji i društvu. Pokaži mi šta ja to mogu napraviti. Neće svakome biti isto i ne treba svakome biti isto. Ovo je moj zadatak. Ono, kroz mene su vam dana isciljivanja, live-ovi koje snimam, videa koje snimam. I ono što meni Bog da, ja to napravim. Ja to poslušam. I to je moja uloga i moja uloga ima i svoju prednost i mane, ima svu težinu. Neko ima veću ulogu od mene, neko ima manju, kako god. To se ne treba ni gledati na takav način. Ali vi možete ono, biti mala pahulja koja može pokrenuti lavinu. Zato ćete morati napraviti srca. Znači, da vam Bog da uputu, da vam vaše duhovno vodstvo da uputu, da vam da Krist uputu, da vam da anđeli uputu. Šta ćete vi u danu jednom napraviti, koji mali korak da bi sutra napravili veći korak, prek sutra još veći i tako dalje. Šta god da to je. Možda ćete financijski nekome pomoći, ako to možete, ako ste u toj mogućnosti. Možda ćete nešto skroz deseto napraviti. Nije važno. Svatko od vas će napraviti ono malo što treba napraviti. I ako to krenemo sada, svi zajedno i svak za sebe, bez vođe, bez pastira, nego svak za sebe, u jednom trenutku ćemo se svi spontano ujediniti u jednu misiju. A da ono, nećemo ni skužiti da se to dogodilo, ono vidit ćemo, wow, što se ovo događa. Jel? Stoga zaista vas molim, svaki dan, barem jedan put dnevno, može i više puta, Bože, pomozi mi, otvori mi sva vrata da prehranim svoju obitelj, da postignem to što trebam postići, da ozdravim, da se iscijelim, da pomognem društvu i tako dalje. Molim vas, radite to jer ova 2023. po meni je ključna i krucijalna. Biće velikih izazova, biće svega i svačega, koliko ja znam i koliko mislim, i ne možemo naći, nema sigurnosti u vanjskim utjecajima, okolnostima, sigurnosti samo u našem srcu. Stoga vas poziva na maksimalni rad na sebi, iscjeljujte se, iscjeljujte svoje polje i otvarajte svoje srce kroz molitvu. Treba će nam molitva. Zaista će nam treba molitva i treba će nam pomoć stvoritelja. Stvoritelj nema... On nas bezuvjetno voli, znači ne navija ni za jednu stranu, ali možemo dobiti pomoć kroz informacije, intuiciju, snove, uputstva i tako dalje. Malo mi sunce blišti, tako da mi se oči mi se zatvaraju. Lijepo je vrijeme i toplo u Splitu. U svakom slučaju, nadam se da ste poslušali do kraja i nadam se da ste me čuli. Gotovo je sa odbacivanjem odgovornosti. Mi nemamo više vremena, ni prilike, ni mogućnosti odbacivati vlastitu odgovornost. Možemo. Ko hoće, može i dalje odbacivati odgovornost, ali pitanje je kako će to završiti za pojedinca i za kolektiv. Za pojedinca će završiti tako da će biti neupućen u trenutna događanja i neće znati što se događa, bit će nesvjestan. A za kolektiv, a možemo potonuti svi u veći mrak. Naravno, hoćemo li to ovisi isključivo o nama. Želim vam svako dobro u godini. Želim vam da dođete do prosvjetljenja svog srca, da vam se srce otvori
i da napravite hrabre korake koji su potrebni za vas osobno. A kasnije će se to kolektivno pretočiti u cijeli ljudski kolektiv i da drugi dobiju hrabrost. Eto ga, nadam se da vas nisam upila, nadam se da ćete stvarno čuti ovu poruku. Važna je, zaista je važna, podijelite dalje, stvoritelj vam je sve da imate apsolutno sve trenutno postoji što vam treba i za isciljenje i za krenit naprijed. Samo treba otvoriti srce i napraviti leap of faith, znači korak vjere. Jel, vjera nije otići u crkvu i moliti se klečati, to nema nikakve veze s vjerom. Vjera je poslušati svoj unutarnji glas srca i krenuti u tom nekom ludom, neočekivanom smjeru. Eto ga. Do sljedećeg javljanja. Želim vam svako dobro i dijelite dalje, komentirajte. Jeste li uspjeli napraviti korake i želite li napraviti korake? Čujemo se. Ćao.